Dragi gledatelji emisije Metafizika, evo nadam se da se sada čujemo. Vjerovali ili ne, ovo nam je četvrto sučeljavanje. Prvo smo imali naravno po dogovoru u jazz baru Marul u 10. mjesecu. Drugo je bilo, zadnji put, to je bila posebna emisija kada više nismo mogli se naći u kafićima, pa smo se snašli nekako kod Dražena. A sada treća promjena, nažalost moramo ovako, svaki svoga doma. Kamerman nam je iz druge županije, nije mogao doći i onako se ne bi mogli baš previše okupljati, ne bi bilo ni primjereno možda, pa smo se ovako snašli. A naravno treće sučeljavanje koje smo imali, to je bilo prije pola sata, ako ste slučajno vidjeli, imali smo neki tehnički problema i sada smo se, nadam se, snašli sa svime. Naravno, već sam bio rekao prije, ali sad moram ponoviti, ova kapa ovdje je po sugestiji producentice, jer ima neko svjetlo koje ne mogu prilagoditi na drugi način, pa mi čela nekako tuče nezgodno i onda se ne može se bolje naštimat nego da stavim kapu i neka glumi kao da sam na brodu. I naravno kapa lijepo drži slušalice, bolje čujem i neće mi ispadati. A naši govornici, čije ste monologe mogli slušati tijekom ovoga mjeseca, su ovdje s nama. Luka, sad je prvi po redu na ovome Zoom sastanku, Luka, naš povjesničar koji je govorio jako kratko koliko zapravo zna, to je jedna povijesna lekcija za svih koji su slušali. Bruno, naravno, Bruno je poznati naš filozof, imao je jedan burni tjedan prije, ne znam li pratite Bruna, ali eto, bilo je svega. Naravno, Bruno se osvrnio sa katoličkog aspekta na cijelu, na ovu našu temu današnju, koja je naravno Božić. I eto, nastavit ćemo kasnije ono što smo malo prije, pa ćemo pričati više o tome. I Dražen, pastor Baptističke crkve u Splitu, koji je napravio jednu lijepi ugođaj na svom predavanju, ono, za čestitat mu muzika, ugodan glas. I eto, u svome duhu nam je svima rekao šta će nam se dogoditi, jel? Gdje se slažeš, Dražene, i ovaj put u drugom dijelu? Pa ja se nadam da se neće to dogoditi. Naravno, da. I ja se nadam, Ja ću biti iskren, kako nisam slušao Dražena, ali mislim da se neće sigurno dogoditi. Dobro, isto. A hoće li se dogoditi to što ti na majici piše? Pazite, već je Luka počeo krivo. Kaže, mislim da se sigurno neće. Dobro, ajde, to na majici, dobro, to je tema za neku drugu emisiju ili kraj emisije, pa ćemo vratiti se na to. Dobro, eto. Znači, tema je Božić. Božić je najvažniji, nije najvažniji, ako ćemo reći da je Uskrs najvažniji blagdan, ali jednako je važan kao Uskrs. To je rođenje osobe koju 2 milijarde kršćana drži kao najvažniju povijesnu osobu i tarano muslimanima isto prorok, tako da za svijet ovo je vjerovatno najvažniji neću reći blagdan, ali cijela naša civilizacija je bazirana na onome što ćemo slaviti sutra, a to je rođenje Isusa, kojeg ti Luka vjerovatno rekao si na svom predavanju, ne vjeruješ da je postojao, da je bio povijesna osoba. Nije pitanje vjerovanja koliko pitanje činjenice da nemam dovoljno dokaza da bi ga smatrao povijesnom osobom. Dobro, samo prije što počnem, jesi li ti mitici, kako se kaže, mitici si li... Naime, to je taj miticizam ili ja mrzim te termine koji su postavljeni čisto A zato dobro, možeš li samo reći o čemu se radi, pa da vidimo jesi li nisi. znači postoje dvije sukobljene strane, ja ih tako nazvat, čak i unutar same znanosti, unutar povijesti, kao same po sebi, a to je ta povijest Isusa, to je da li Isus ili nije bio povijesna osoba. Prije možda 10-15 godina počelo se napokon postavljati to pitanje. Ja spadam u onu struju koja naginje. Ja puno puta kažem kako nije onako sa sigurnošću, ali odmah ću staviti tu neku kočnicu. Ja spadam u onaj dio povjesničara kojih je sve više i više u zadnjih nekoliko godina ponajviše, koji vide neke
kako se kaže na hrvatski, nedostatke u tom famoznom konsenzusu povijesnosti Isusa. Da onako se izrazim u brojevima, ja sam onako 80% nije, 20% je. Tako da radi se o jednom, da, možda je to tema za neku drugu priču, ali jesam li neki misticist ili nešto drugo? Ne, ja sam povjesničar koji sagledava činjenice. Činjenice koje trenutno imamo ispred sebe su te da me dovode do tog zaključka i to je to. Dobro, znači, jedno od najpoznatijih debata što se toga tiče, gdje su dva ateista se suočila, Price i Erman, jesi gledao možda to? Jesam, gledao sam i Price i Ermana, ja cijenim obojicu, Ermana možda malo manje, da budem iskren. Koliko god je meni ovo sad malo neugodno reći, jer ne želim biti tako bahat ili direktan prije. Erman ima sjajne argumente, ali u velikoj većini jako loše argumente. Price i ekipa koji su zapravo napisali dvije knjige odgovarajući na, direktno na sve citate koje je Erman napisao u svojim knjigama, on jednostavno sve te argumente ignorira, čak i u toj debati. To je bila jedna debata koja je bila onako malo čudno za gledat, ako mene pitaš. Erman ima jako puno podataka i tu mu treba biti zahvalan, ali njegovi zaključci su manjkavi. Nije ni Price neko cvijeće, da budemo najiskreniji, jer on nije baš nužno povjesničar tog razdoblja, ali neću birat stranu, ali recimo da ja Erman u zadnje vrijeme ne cijenim toliko puno koliko bi trebalo. Jeste li vi gledali tu debatu, Bruno i Dražene? Ja nisam. A gledali ste možda nekada? Znači, to je povijesna debata bila između ateista koji vjeruje da Isus bio povijesna osoba, Ermana, i Price-a koji vjeruje da on nije bio povijesna osoba. A vas dvoje naravno vjerujete da je on bio povijesna osoba. Da pače, ne da samo vjerujete da je bio povijesna, nego da je bio i Bog, sam Bog. Ne da je bio, nego jest. I bit će za ovaj. Dobro. Bruno, ti si u svom monologu dotakao se tog prosvjetiteljstva i rekao si nekako kao da žališ da je uopće došlo do toga događaja, da su ljudi počeli na taj način razmišljati i mijenjati cijeli neki svjetonazor kroz to neki znanstveni pogled. Da li ti kao, ne znam, katolik prihvaćaš ove Brunove, Lukine argumente kao povijesne ili čisto teološki možeš odijeliti teologiju i povijest u potpunosti? Ne mogu odijeliti u potpunosti teologiju od povijesti ili povijest od teologije, zato što mislim da bi bio zanimljiv pristup po ovome pitanju o povijesnosti Isusa. Ne znam, povijest razvoja dogmi, na primjer, ili kako se određeni nauk crkveni definirao u vremenu. Točnije, koji su bili problemi na koje se crkva, neki autoritet, je li morao osvrnuti i donijeti neki pravorijek. Tako imaš praktički da svako vrijeme u povijesti ima određene svoje hereze ili krivovjerja. Amo reći još prije nego imamo modernu znanost, modernu povijest, koja je isto tako relativno mlada grana znanstvena, je li? Znanstvena povijest, tako da prije su bile kristološke te hereze ili krivovjerja, da Isus je bio samo čovjek ili one koje se tiču Duha Svetoga. I sad ti možeš jednostavno pratiti razvoj crkvenog nauka i razvoj dogmi, kad je koja dogma donešena, i vidjeti u tome vremenu što je bilo upitno, znači oko čega se ljudi nisu mogli složiti. Pojavom racionalnosti, znači sa prosvjetiteljstvom, racionalnosti koja želi biti emancipirana i odvojena od vjerskih istina, od onoga mističnoga što se događa. Jednostavno, ona želi biti autonomna i onda drugačije gleda na ono što je bilo prije. Znači, mi do prosvjetiteljstva nemamo ozbiljnijih upita na pitanje je li Isus bio povijesna osoba ili nije. Sa prosvjetiteljstvom to počinje se intenzivirati i zadnjih nekih 70-80 godina do 100 godina u zapadnoj kulturi imamo to baš bitno pitanje. Znači, s jedne strane demitologizacije
objave i Svetoga pisma, znači gdje se sve ono što ne spada u neki normalni, naravni tijek se stavlja sa strane i kaže se da to nije jednostavno moguće, da je to nešto super naravno ili mistično, mitsko, kao ostatci toga uma koji je razmišljao u kategorijama mita. Mi danas imamo... Da li ti misliš da postoje ljudi koji razmišljaju još uvijek u tom nekom umu, recimo neka plemena ili... Ima definitivno i ne samo plemena. Mislim da današnje društvo, konzumerističko i potrošačko, pada pod utjecaj tih mitskih slika. Gledaj samo reklame, gledaj samo cijeli taj plet oko konzumerističkog društva, potrošačkog. Znači, mi smo slabina na te mitove. Ne znam, američki san ili da će Hajduk biti četvrti danas i u ovogodišnjem prvenstvu. Znači, uvijek jako loše podnosimo kad se susretnemo sa stvarnošću, s realnošću i onda nekako lakše nam je bježati u neke mitove. I danas, ne samo onim plemenima koji su negdje zaostali ili nisu se razvili do onog... ali što sam htio reći? Dobro, ali mi sada govorimo o religijskom nekom smislu. Okay. Znači, mi govorimo da li... To sam se sad htio osvrniti samo pitanje religijskog smisla. Znači, s emancipacijom razuma i koji zahtjeva slobodu i autonomiju, događa se propadanje vjere, kriza vjere. Ti kad imaš krizu vjere, onda naravno da ćeš sve one nadnaravne stvari prepisati mitskom razmišljanju čovjeka koji je živio prije 2000 godina ili prije 5000 godina ili prije 50 godina. Tako da ono što je nekad bilo neupitno, pitanje Isusa kao povijesne osobe, ono što je nekada bilo neupitno kao neka čuda, ozdravljenja, hodanje po vodi, danas mi jednostavno zbog našeg mentaliteta ne možemo prihvatiti. I onda moramo naći argumente, naći kontekst u kojem možemo objasniti to kako su ljudi prije razumjeli što se događalo i da danas to nekako naturaliziramo. I u tom procesu jednostavno gubimo pitanje onda Isusa povijesnoga, gubimo pitanje čuda. Jer to ćemo se svi, vjerujem, složiti ovdje, sva četiri, da nema povijesnog Isusa bez Isusa vjere, a i nema Isusa vjere bez povijesnog Isusa. Po meni je to ono nešto što uvjetuje jedno drugo. I sad samo Luki pitanje, vidim da se već javio Luka. Da li znači nedostatak dokaza, da li je to dokaz nedostatka, odnosno nepostojanja? Ovako, ja bih dao Draženu riječ pa ću ti odgovoriti na ovo da ne privatiziramo ovu emisiju, ali rekao si nekoliko stvari s kojima se apsolutno ne mogu složiti, koje apsolutno nisu točne. Dobro, nastavit ćemo to dalje. Evo ja bih Draženu da on govori nešto o tome nekom znanstvenom pristupu prema postojanju Isusa. Da li ti, Dražene, misliš da znanstvenici, povjesničari današnji mogu tražiti Isusa kao Boga ili trebaju krenuti od točke da Isus nije bio Bog? Pa ja mislim da svaki čovjek je već u startu ima neko polazište, bio on sve toga svjestan ili ne, ali to jako značajno utječe na to njegovo istraživanje. Zapravo jako malo ljudi vole istraživati, ali jako malo je iskrenih istraživača zapravo spremnih da, suočavajući se sa činjenicama na koje naiđu, su spremni promijeniti svoje poimanje, svačanje. Imate, zanimljivo mi je, jedan lik, Lee Strobel se zove. Čovjek je bio istraživački novinar i riješio je neke slučaje u Americi koje su već sudovi donijeli. Kopkalo ga je nešto i kao jedan iskreni istraživač pobio je niz tih presuda. I kako je njemu žena bila kršćanka, čovjek je odlučio na znanstveni način i svojim istraživačkim pristupom prekinuti jedan put zauvijek tu priču o kršćanstvu. Znači, i htio je onda napisati o tome. Dao se u potragu i razgovarao sa arheolozima, bibličarima, otišao je na lokacije
jednostavno taj čovjek, taj čovjek Lee Strobel je suočavajući se sa činjenicama na koje je nailazio od arheoloških, od razno raznih drugih stvari, on je i čitajući zapise, ne samo ove novozavjetne, starozavjetne, sve više se nalazi u jednom kutu gdje je on shvatio da su argumenti sa svih strana njega uklještili i on je na to mogao okrenuti se i vratiti se nazad gdje je bio, zatvoriti oči ili se predati, a to je značilo ono potpuno promjenu paradigme, najprije one u srcu. Meni je recimo bilo zapazio sam recimo kad je Luka iznosio svoje predavanje, ono nisam, moram priznati isto, nisam cijelo stigao, ali sam prvi dio uspio poslušati. Kako Luka spominje, ja kao znanstvenik i nekako možda i podsvjesno, ako ne i svjesno, postavlja tu priču kao da je to ta priča nekako iznad neke druge priče ili koja se tiče vjere, kao da vjera nema veze sa znanošću. Ono što je ili kad kaže ono znanost kaže to i to. Ja bih ovako radije govorio. Znači, mnogi znanstvenici, manji ili veći broj, kažu, smatraju tako i tako, jer se manji ili veći broj znanstvenika ne slaže sa onim što je niti povjesničara, niti arheologa, ne slažu s ovim što je Luka iznosio u svome predavanju. Ono što bih htio kazati, ja mogu reći samo isto osobno, jednostavno ja osobno, možda je to subjektivno, ali je osobno, sad koliko je to objektivno, ne želim sad upuštati se u to, jednostavno ne želim vjerovati u nešto da mi pomaže, ne želim vjerovati u nešto što bi bila laž. Ne želim, jednostavno, dugo sam tražio, dugo sam tragao, mnoge su mi bile opcije igre i nekima sam se oduševljavao, ali jednostavno ne bih htio vjerovati u nešto što je laž, samo da mi pomogne. Neko kaže važno da tebi to dobro. Ne, meni nije važno da je to meni dobro, meni je važno da bude i tebi dobro. Razmišljam, na primjer, o tom Luki. Ne Luki Baričiću, nego Luki koji je napisao evanđelje. Naprimjer, razmišljam, recimo, to evanđelje napisao negdje 60. 61. godine. On je to napisao. I kaže, ja sam suvremenik, ja sam očevidac, ja sam malo parafraziram i tako, možete to pronaći. I on kaže, nakon što sam pomno ispitao, nakon što sam razgovarao sa očevicima, nakon onda sam odlučio napisati ovo. Znači, čovjek piše, pazite, recimo ovo je jako zanimljivo, piše čovjek 30 godina poslije samih događaja, ali pazite koje stvari piše. Reći ćeš, Luka. Ja mislim da treba ovako im malo skratiti ove razgovore, da bi bilo neko sučeljavanje. Recimo, sad si spomenuo evanđelje po Luci. Mogu stati, da. Evo spomenuo Luka, si evanđelje po Luci, Luka, ja mislim, zna odgovor šta, kad je nastalo evanđelje. Nastalo je puno kasnije od onoga što je, nije puno, ali dosta kasnije od onoga što je Dražena ovako. Aj, vratit ću se prvo na Bruna, pa onda na Dražena. Znači, Bruno, upravo si. Znači, prije 100, 150 godina, 200 godina razmišljanja su bila drukčija, ali to nije pitanje ni prosvjetiteljstva, ni ne znam, povijesnog razdoblja, nego jednostavno razvoja onoga što znamo. Ja znam da su prije 300 godina ljudi prihvaćali Isusa kao povijesnu osobu bez razmišljanja. Jel, u modernom razdoblju, znači ne znam, prije Francuske revolucije imali smo ono što se danas vi svi pozivate, što znamo 100%, znači sa apsolutnom sigurnošću da nije, je ne znam, a možda nema povijesnih dokaza, ali eto, Josip Flavije je židovski povjesničar, iako to nije tehnički povjesničar, već kroničar, koji je u tome razdoblju i o tome pisao, pa eto, to je dokaz. Jer ne, znači, mi već 100 godina znamo da je taj paragraf od dvije rečenice u kojem se spominje kršćanstvo i Isus Krist, ne Isus Krist sam po sebi, nego u relativno kršćanstvu, znamo da je srednjovjekovna krivotvorina. Znači, nije niti dokaz, niti ništa. Tako da, ne možeš reći, sad će da ne. Jednostavno, imamo sve više i više saznanja, radi se sve više i više istraživanja.
povjesničara je sve više i više i jednostavno kad sagledamo kontekst nastajanja kršćanstva, kad sagledamo čitav povijesni kontekst u kojem se kršćanstvo nastalo i razvilo, priča o Isusu kao povijesnoj osobi se ne uklapa. Mi danas imamo točno razvijenu priču o tome kako i iz čega je kršćanstvo nastalo. Zato sam ti u prošloj emisiji postavio pitanje jesi li pročitao Klavu kad se ti pozivao, ne znam, na Kinkegarda, ako se ne varam, ispravim ako sam u krivu. Recimo, Klauk je jedan od živućih znanstvenika, velikih eksperata, koji je napisao jedan sjajni, jako kratak, ili ipak knjiga, trebalo bi jedno malo više, razvoja kršćanstva i kako iz čega je kršćanstvo nastalo. Znači, nije da se mi sad mijenjamo i želimo nešto mijenjati. Jednostavno smo došli u taj moment u kojem znamo dovoljno da bi nešto promijenili. Sama priča o Isusu i ono šta se o njemu priča kroz sva evanđelja ni arheološki ne odgovara. Sad ću se spojiti na Dražena ako mogu. Znači, Dražen je spominjao si ovoga gospodina kojeg znam i o kojem znam priču. Taj čovjek je odišao krivim arheolozima i krivim povjesničarima. Ali iskreno, ne, znači najiskrenije gledano jest. Jer mi imamo danas jedan veliki problem, ja ću ti reći koji je. Znači, svi imamo problem koji je isključivo na Bliskom istoku i on je više geopolitički nego znanstven. Ti ako danas odeš u Jeruzalem i uplatiš turističku turu palestinskom vodiču, on će te provesti kroz Jeruzalem i ispričat će ti jednu priču. Bio sam, vidio sam. Ako platiš turu židovskom vodiču, on će te provesti kroz isti taj, kroz istu tu turu i ispričat će ti upravo drugu priču. A između svega toga, nijedna nije točna. Da, zato što žao mi je reći, ali znanost je podložna tim utjecajima. I zar nije tako, recimo, u školama u Bosni gdje se u istoj zgradi, pa, evo Bruno znaju, recimo, u istoj zgradi se dvije povijesti uče. I u Hrvatskoj isto, nije samo u Bosni. Ali je zanimljivo je to, recimo, kako Luka kaže, je li čovjek je otišao krivim. To je polazište, je li, zato jer se Luki ne sviđa taj odgovor, jer ne odgovara njegovom svjetonazoru i onda kaže krivi. Jer sigurno svaki od nas teži istini. Imali smo tu temu. A misli li, Dražene, ti isto govorio o svom predavanju krivo, jer je samo je jedna pravi način. Dražene, moram te ispraviti jednu stvar. Dobro, ja ne težim ničem. Ja težim realnosti na temelju dedukcije i deduktivnog, znači, deduktivne analize, činjenica, podataka koje imam. Ja ne težim ničemu. Ja ću ti biti iskren. Reću ti nešto što sam, ja mislim, i Bruno jedan put rekao. Kad bi sutra neko ispred mene stavio definitivan dokaz da je Isus povijesna osoba, ja bih bio najsretnija osoba na svijetu. Ovo ti ne govorim ideološki. Na koji način bi bio, ali kad to kažeš, samo mi pojasni nam, na koji način bi bio najsretnija osoba na svijetu. Daću ti problem. Znači, Pero ti je na početku rekao kako je ovo tema koja je meni životni poziv, šta nije daleko od istine. Kad meni sutra neko stavio ispred mene, ne samo mene, nego generalno svih mojih kolega, definitivan dokaz da je Isus povijesna osoba. Ja sretan ko malo dijete, ja ću plać priznuti, pisat Nobelovom komisiji ili kako se već zove da toj osobi da Nobelovu nagradu. Zato što to meni profesionalno rješava jako puno problema. Naprimjer, znači, ja sam sve to je bitno. Šta mene zanima, zašto misliš da bi bio najsretnija osoba? Koji najbitniji problem bi to riješilo? Vratit ću se na ono što sam ti rekao. Znači, povijest je jedna jako seznuta znanstvena disciplina. Ono što je Bruno rekao, jako relativno nedavno povijest postaje znanstvena, to je počinje slijediti znanstvenu metodu. To je prije bio veliki problem i to je istina. Ali sad, meni bi riješilo problem, jer ja bi onda imao savršenu rekonstrukciju povijesti, koju ja nemam. Jer upravo razlog zašto mi sada o ovome diskutiramo, to je ova naša diskusija ne bi bila potrebna. I meni bi to bilo super, jer ja bih rekao, ok, evo ga, riješili smo problem.
Ali ne bi riješili problem je li on stvarno bio Bog ili je samo bio čovjek. To je pitanje vjere, to je osobno i ja u to nikad neću ulaziti. Ja o tome mogu diskutirati, ali ako neko želi vjerovati da je Isus bio božanstvo, to je dio svetog trojstva, Bog na zemlji, Sin Boži, šta god već, u redu. To je osobno, mislim, ja sam liberal, ja moram dopustiti, jeli? Mislim, moram, dopuštam. Prihvati tako nešto, ali to je pitanje vjere. Ja gledam isključivo povijesno, isključivo opisujući realnost prošlosti. Znači, ti bi bio najsretniji kad bi netko to dokazao tebi da Isus bio povijesna osoba, jer bi ti profesionalno onda to riješilo neke stvari. Ja sam mislio da ćeš ići korak dalje, jer mnogi ljudi kažu kad bi mi Bog došao, jeli, sad bi se objavio da ga ja mogu opipat, jer mnogi to traže, jeli, kaže ja bih povjerovao. Ja tvrdim da ne bi, zato jer o tome je već i zapisano i već je Isus to reka, ispričaje priču o dvije osobe i budući ja duboko vjerujem da Isus bio i Bog i da on je bio gospodar i vremena i on sve zna, sve proniče, onda on zna šta je poslije. Mislim, Isus je bio ovako, ako to nije točno šta je on sve govorio, šta je sve izgovorio, onda on bio lud, jedan luđak. Ne znam, čovjeka nekako treba svrstati tko je bio, ako je bio, recimo sad govorimo. Jer kazat, ako neko i umre, živjeće, ako vjeruje u mene, živjeće, to je vrlo blago rečeno čudnovato, osim ako nije istinito. Ne može biti nikako da je to bio dobar čovjek. Ne može biti dobar čovjek koji kaže ja sam vrata, niko ne dolazi k ocu osim po meni. Mislim, koje su to čudne izjave? Znači ne može čovjek kazati to je bio dobar čovjek, imao je par pametnih, ali je bio zapravo luckast. Hoću kazati ovo. Aristotel je bio luckast pa imao par pametnih. Ok, ali ga svrstati u tu razinu ne može. Ovo sam htio kazati. On sam kaže, da sad ne ide u dužinu, znači ako bi koji od mrtvih ustao, ne bi vjerovao čak i ako bi opipao. Tako da to je, jer još uvijek čovjek onda ostaje sa svojim srcem, sa svojim ponosom, sa svojim boštvom, koje zapravo ne želi... Zaustaviti te tren, da pustimo i Bruna. Znači, kad bi se sutra, ovo sad govorim isključivo hipotetski, ok? Želim staviti naglasak na termin hipotetski. Kad bi sutra se spustio ispred mene, božanstvo tako kako je, iako po mitologiji, vjerovatno ja bi prestao postojati kad ga vidim, ali nema veze. Kad bi se spustio ispred mene i rekao, evo ti dokaz, ja postojim. Mm-hmm. Ja bi u tom momentu rekao, ok, postojiš, ali onda tu dolazimo do one točke u kojoj bi ja rekao, postojiš, ali sad ćemo ja i ti popričati, jer ja tebe štovat neću. Mm-hmm. Jer ako taj Bog, takav kakav je opisan u Bibliji, u kojega vi vjerujete po svojoj mitologiji, teologiji i tako dalje, postoji, ja i on bi imali problem. Aha. Ja njega ne smatram dobrim, ja njega smatram genocidalnim luđakom. Isusa. Ovo sad govorim i... Sveto trojstvo, Isus, Sin, Otac, Duh Sveti. Znači, govorimo o istoj osobi. Ja ti govorim iskreno, mislim, hipotetska, ali iskreno. Ja njega smatram genocidalnim luđakom. Koji je poslao samog sebe kao svoga sina i onda ga razapio da bi mi od toga dobili ništa. Zato što nam je dao slobodnu volju. Mislim, jedna nema logike. To je priča za sebe. Znači, ja ću ti ponovo reći, to ostavi za sljedeću emisiju. Ja sam znanstvenik, ja ću prihvatiti postojanje, ali štovanje neću. Znači, Luka, ajde Bruno ti. Ja bi se strpljivo čekam. Da. I moram reći dvije stvari. Prva stvar je, znači, govorimo o dva različita konteksta. Jedan je povijesni i znanstveni o kojem Luka govori, da mu se da dokaz da je Isus bio povijesna osoba.
njemu bi to profesionalno riješilo puno stvari. Drugi je ovaj Dražene na koji ti smjeraš, a to je pitanje srca, pitanje povjerenja, pitanje odnosa s tim, s tom povijesnom ličnosti koja bi onda mogla biti eventualno i neko božanstvo. Ono što ja hoću reći, prvo Luka, nikad nećeš dobiti takav dokaz pred sebe, Bogu hvala, ili, tako da ti ne bude dosadno kad riješiš sve probleme. A druga stvar je, nema jednoga bez drugoga. Znači, to je uvjetovano, znači ne možemo reći da smo našli povijesnog Isusa koji ne bi imao veze sa Isusom vjere, i ne možemo reći da vjerujemo Isusa koji ne bi imao veze sa povijesnim Isusom, osobom koja je tu postala. Evo, samo jedan mali primjer. Evo primjer Luka. Znači, ja sam bosanska izbjeglica iz Srednje Bosne. Rat je na ovim prostorima regiona, kako bi se reklo, bio prije 30 godina. Manje, je li tako? Tako negdje. Mi danas nemamo objektivno utvrdive činjenice o tome ratu. Zašto? Zašto? Zato što postoje narativ. Postoje naš narativ, postoje bošnjački narativ, postoji četničko-srpski narativ. I znate onu, povijest pišu pobjednici. Pa ovdje se prvi put dogodilo to da povijest nisu napisali pobjednici, nego je povijest ostala nepoznata. I ako mi sad govorimo o tome da ne možemo objektivno utvrditi što se dogodilo prije 30 godina, onda Luka, tvoj san o dokazu nepobitnom je ono, mislim, ostaće samo na razini. Ali mi možemo prvo reći da je postojao rat, da su postojali učesnici u tome ratu. To je sve što možemo utvrditi, takve stvari. Dok recimo tako neko udaljeno... Pero, Bruno je napravio super argument. Bruno je napravio odličan argument. Znači, u pravu si. Mi 30 godina nakon rata na području bivše Jugoslavije iz milijun jednog razloga ne možemo utvrditi realne činjenice. I točno to što se desilo ovdje je ono što možeš aplicirati na period koji se dešavao tada iz više razloga. I tu si u pravu. I to je jedan od mojih argumenata koji ja često koristim. Znači, mi ne možemo potvrditi šta se točno desilo prije 30 godina negdje gdje smo ja i ti bili svjedoci. Jer smo gledali jedne vijesti, drugi su gledali druge vijesti i tako dalje. A čak i osoba koja izravno svjedoči može imati pogrešne. Može, točno tako. Postoje taj confirmation bias i sve ostalo što ide uz to, pravu si. Ali vratit ću se na ono, znači, Bruno, postoji razlika između povijesne osobe i vjere. Primjera radi. Daću ti primjer. Je li Amenhotep III ili Akenaton bio povijesna osoba? Odgovori mi sad da ili ne. Mislim da je. Je, on je napravio sve što je napravio, Atenizam u Egiptu i tako dalje. Je li on zaista bio sin Atena na zemlji? Mislim da je mislio i vjerovao da jest. Ajde sad to isto. Ajde sad to isto apliciraj na eventualnu hipotetsku osobu koja bi bila Jošua ili Isus. Ja se tu potpuno slažem s tobom i kažem da ne možemo, da postoji razlika i ne možemo prijeći taj jaz, mi, iz ove perspektive, i ne možemo imati jedno bez drugoga. Da li ti, Bruno, misliš da, evo recimo, nemamo neke dokaze iz vremena kad je Isus postao, nego su kasnije nastali ti evanđelja po Luki i tako dalje. Dok recimo za Muhameda možemo doći točno do trenutka kad je on, i možemo čak i potvrditi da je bila povijesna osoba, i imamo skoro pa i originalni Kuran iz vremena kad je on živio. Ali opet njegova čuda ne priznaješ. Zašto u tome recimo ne vidiš neku racionalnost koju je prosvjetiteljstvo donijelo, dok recimo ovdje odbijaš? Dobro, zato što... Aha, Dražano, ćeš ti. Mislim, koje čudo Muhammed napravio? Pa raspolovio je mjesec, recimo, na dva dijela da bi dokazao da je Allah. Otišao na krilatom kolju na nebo. Dobro. Ja mislim da je Isus djelovao u realnom vremenu i da nije raspolovio, mjesec. Mislim, prema... Čekaj, ali je digao mrkve. Da, jer da,
Da, Luka, ukoliko je on zaista taj. Pa, gledaj, kad mi pričamo o našim osjetilima, imamo mi puno više osjetila od ovih pet. Imamo osjetilo, prepoznamo. Mi kad sad pričamo, mi jedni drugi osjećamo manje, više. Mi kad pričamo sa nekim uživo, mi osjećamo ponekad je li neko laže, je li uvjeren u to, je li ovo, je li ono. Imamo mi puno više ono osjetila i mi reagiramo zapravo. Najbolja stvar koju bi ja mogao, ja mislim, reći, je li večeras, možda, je to da čovjek provjeri. Kako će provjeriti? Jer gledajte, znate koja je najbolja provjera? Ako Isus jest, i ne samo bio, nego što sam rekao na početku, ako on je bio, jest i bit će, i ako je istina to što je rekao na posljednjoj večeri, bolje za vas da ja odem. Kad ja odem, ostavit ću vam svoga duha da bude s vama zauvijek. Ako je to istina, a ono što se dogodilo sa samim apostolima, učenicima nakon raspeća, kako su te kukavice postale nešto drugo, nešto se dogodilo, veliko se dogodilo. Ne postoji, ja osobno još nisam našao bolji argument, a to možemo možda kad bude Uskrs, ali nisam našao bolji argument osim ako su ga oni vidjeli uskrsloga, promijenjeni njihovi životi i sve ono što se događalo poslije i taj zanos i ta autentičnost i ti životi koji su bili spremni položiti se i umrit. Sad zamisli ono da su oni to umrli za laž. Da su oni znali, aha, nije uskrsnio, nismo ga vidjeli, ali idemo mi pričati priču i dati svoj život. Ovo je preozbiljno je ovo što mi sad pričamo. Postavio sam pitanje u vezi Muhameda i njegovog pogleda kroz znanstveni pristup povijesnoga. Znači, da. Tu odbijamo racionalnost, dok recimo prihvaćamo tu, neću reći, racionalnost kod Isusovih čuda i ono što je on radio i naravno uskrsnuće. Da, da, ne, ne. Kako se to može povezati? Gledaj, istina je, šta je istina? Istina je ono da je nešto zapisano. Znači, istina je da je zapisano što se tiče Kurana, istina je zapisano što se tiče budizma, istina je, znaš, da je zapisano. Znači, da postoje spisi i tako dalje. Druga je sad stvar, je li je istina ono što je unutra stoji? I naravno, ako ja kažem da ovo stoji, da je ovo istina što u Bibliji piše, onda naravno da je legitimno kazati ono, a šta sad, to je onda isključivo jedino ta istina. Da, ali ako razmišljamo na način da je kršćanstvo uključivo, da nije isključivo, da je Isus uključiv, da on uključuje svakoga čovjeka, onda je to neka druga priča. Onda svatko ima šansu. I da skratim, htio sam kazati ovo, za Luku, za bilo koga, a to je način na koji može čovjek provjeriti najbolje, a to je da ode do Isusa. Sve je možda ovako malo intrigantno, namjerno neću reći previše stvari i opisivati. Ja ali... samo se ispričavam se, ne znam je Luka otišao ili je slučajno isključio kameru. Tu je. Možda je pritisno slučajno. Da. Dobro, Luka, Luka, ili čuješ ako nemamo sliku? Isključena moja slika i... I ovaj mikrofon. Da. Dobro, da, baš u kojem trenutku. Ništa, morat ćemo imati emisiju bez njega. Morat ćemo pogledati. Samo bi dovršio misao, Bruno, pa izvoli. Znači, čovjek može, bilo koji čovjek, sumnja, ne sumnja, bio siguran, svaki može ono otići i provjeriti tu priču. Na koji način može otići? Pa ako je Bog živ, ako je on duh, onda on svugdje oko nas, on nije u nekakvoj crkvenoj zgradi ili na nekim posebnim mjestima, nego onda on svugdje. On je svugdje gdje je iskreno srce. Kad je Isus prolazio kroz Jerihon, on je vidio onoga tamo čovjeka Zakeja kako se popeo na smoku. I on mu kaže, aj daj, siđi dole i ne trebam se zadržati večeras u tvojoj kući. On je vidio taj titraj u njegovom srcu i on registrira. Poanta je ovome, da ako je on živ i ako je on stvaran danas, on vidi svaki titraj u bilo čijem srcu i zna šta smo doživjeli, proživjeli. I onda u tom smislu čovjek može otići do njega.
Na koji način? Pa tako je ovako što mi sad pričamo, on sigurno zna i čuje i može čovjek digni svoje srce i kaže ja sumnjam, ja ne znam ko si, šta si, ali pomozi mi ako jesi, jer ne bi ako ti jesi, on ja ne bi želio ostati u neznanju, želio bih ovaj razumjeti, želio bih znati, želio bih doživjeti to, jer ulog je prevelik. Dobro, sad ću, moramo malo skratiti, monologe smo imali, pa ćemo sad malo više ovako neku raspravu. Evo, Bruno, tebi pitanje, pošto Dražen baš nije odgovorio. Znači, kako ti razdvajaš tu povijesnu činjenicu o Muhameda, za koju imamo više dokaza, imamo izvorni Kuran, a također imamo čuda koja ti, recimo, odbijaš prihvatiti kao čuda. Ja, zato što se u pitanju Muhamed ili Isus ili Buda ili Jahve ili bilo ko ne radi o racionalnosti. Znači, tu ću se do kraja složiti s Lukom. Znači, nije krajnje pitanje racionalnosti, nije krajnje pitanje logike, tako reći, ovoga svijeta, jel, gdje je 2 plus 2, 4. U ovom pitanju je to više ljubavni odnos. Znači, ti možeš gledati sve žene jednako i možeš im pristupati znanstveno, ali ona koja te pogleda onako kako te samo jedna žena pogleda, onda je drugačija tu priča. Znači, nema veze ni logika, nema veze ni racio, nema veze ništa. Znači, to je kad je u pitanju odnos Boga i čovjeka i zašto ja drugačije gledam na Kuran i na čuda koja se događaju u drugim religijama i zašto sa posebnom simpatijom gledam na ono što se događa u kršćanstvu. Znači, ti sad govoriš opet teološkim aspektu. Ja sam pitao konkretno povijesno, zašto smo počeli sa povijesnim aspektom. Znači, jedne činjenice si rekao da su odbačene zato što smo a priori odlučili da su nadprirodno ne smijemo ubaciti u povijest. Dok, recimo, u drugim stvarima, kao što je Muhammed, Krišna, nije bitno, Krišna isto uskrsna, tu možemo te nadprirodne odbaciti. Mitra, Krišna, bilo je to. Ne, znači, okej, ja nisam rekao da ćemo mi odbaciti, nego kažem drugačiji je pristup tome, drugačiji je odnos moj prema tome. Kao kad je u pitanju žena, znači... Da li je, recimo, povijest, da li je to kao moj odnos, znači kao povijesničara, ili postoji znanstvena metoda koja se mora pratiti? Mogu li ja odgovoriti na to? Možeš, samo malo, evo Luka, sekund, samo da ja kažem, nema znanstvenog pristupa Isusu. Ni povijesnom, ni pitanju vjere. Znači, mi, ono što je Dražen rekao, mi iz nekih svojih konteksta idemo u neko pitanje. Imamo svi naučale. Ali izvini, ali to je... Luka, ne. Je. Znači, nije, jednostavno nije. Znači, ne možeš mi reći, ne možeš znanstveno pristupiti Isusu. Možeš. Vratit ću se na onu rečenicu koju si rekao malo prije zaboravio. Sam rekao si, je li nedostatak dokaza dokaznog ostatka? Ovako, ja ću ti sad profesionalno, odgovorno reći da je to rečenica koju izgovaraju isključivo ljudi koji se ne mogu suočiti s povijesnom realnošću. Znači, ne postoji. Znači, ovako, moj nedostatak dokaza nije dokaz nedostatka. Ja ću ti reći da ne postoje dokazi, da dokaza nema, ali s druge strane imam čitavu seriju dokaza koji idu u prilog tome da Isus Krist nije povijesna osoba, već povijesni sinkretizam. Jer znaš šta znači riječ sinkretizam? Okej, Dražene, znaš ti, Peru, znaš ti? Spajanje više. Spajanje, bravo. To je, znači, ono što sam u svom monologu rekao. Znači, kontekst nastajanja ranog kršćanstva je takav i zapravo nepostojanje Isusa. I ono što mi znamo u jednom od najdokumentiranijih stoljeća u rimskoj povijesti, u čitavom području rimskog carstva, je upravo to da se radi o sinkretizmu, a ne o realnoj osobi. Onih 20% kojim sam ti na početku rekao, je onaj Monty Pythonovski scenarij u kojem je možda čak, i ovo je sad hipoteza i to velika hipoteza, čak ideja, postojao netko ko se možda zvao Isus ili aramejska verzija termina Isusa, koji je negdje u jednome od tih 55 milijuna samoprozvanih mesija možda čak i rekao nešto što je reflektiralo u nastajanju i kreaciji sinkretizma zvane Isus. Znači, nije da ja imam nedostatak dokaza, jer je upravo suprotno, ja imam dokaz.
da nemam dokaza, da imam milijun jednog kroničara toga vremena koji ne spominje Isusa. S druge strane, ono što se spominje kao dokaz o postojanju Isusa je ili predaleko, pogotovo za taj period, ili srednjovjekovna krivotvorina. Radije, recimo, Pavle je živio jako blizu Isusa. Ma, Pavle je živio jako blizu Isusa, ali Pavlova priča počinje s druge strane. Druga stvar, Pavao, Sveti Pavao ili Savao, kako ga zvali, ima svoju seriju problema od njegovih putovanja preko mora koja su u određenim slučajevima dubiozna, zato što potpuno krivo opisuju određene situacije na levanskom dijelu Sredozemlja. Znači, totalno krivo. A to, šta to krivo? Šta to krivo? Koji dio Biblije se, ne sjećam se točno koji dio Biblije se spominje. Okay. Ali Sveti Pavao jako lijepo opisuje svoja putovanja preko Sredozemlja. Ispravite me ako sam u krivu. On ima opisuje čak i položaj zvijezda i ima jako lijepih detalja koji su predivni za čitanje. Ali onoga momenta kad ti to znanstveno provjeriš je krivo. Evo, minut. Moram reagirati. Znači, Luka, tu ćemo se složiti. Bilo koji čovjek kad nešto zapisuje, bilo ono čemu je svjedočio, bilo neku činjenicu koju želi objektivno prenijeti u smislu da dogodio se rat na Balkanu 91. druge. On pristupa tome iz jednog svoga ćoška, iz jednog svoga kuta, sa jednom idejom koju želi prenijeti. Je li to prenijeti činjenično stanje ili je to prenijeti svoj neki dojam nečega. E sad, ovo o čemu ti govoriš, znači ja mislim da izuzevši novozavjetne tekstove, izuzevši apokrifne tekstove... A šta ćemo izuzev... s njima? Ok, izuzevši to, maknemo sve sa strane, ti si u pravu, nema povijesnog spominjanja Isusa kao povijesne osobe. Ali ti kad ovo izuzmeš sa strane, ti si izuzeo toliku bogatu građu koja nije povijesna, znači evanđelja nisu povijesni zapisi što je Isus učinio i gdje je on hodao. Kao i to što Pavao sad opisuje zvijezde i gdje je koji otok. Kako se, znači to zapravo, nije više pitanje kronika. Vjetova i struja nego to kao... Ok. Nije pitanje kronike, nije pitanje da on zapisuje činjenice. On prenosi svoje iskustvo Boga. Znači, on se susreo. E sad, gdje po meni postoje dokazi, objektivni dokazi, jest da se čovjek susreo s nečim, sebi je to protumačio na način da se susreo sa uskrsnim Kristom i da je to promijenilo njegov život i da od toga trenutka, ono što je Dražen rekao, čovjek daje život za to. Znači, po meni su ti osobna svjedočanstva na temelju čega je sve, znači, cijela kršćanska vjera je utemeljena na osobnim svjedočanstvima 12-orice i žena koji su vidjeli, odnosno promatrali Isusa da na križu umire i susreli su ga nakon 3-4 dana, 8 dana do 40 dana. E sad, jesu li oni halucinirali? Nemam pojma. Jel se to stvarno dogodilo? Nemam pojma. Ali na temelju toga osobnog svjedočanstva je sve nastalo. I tu si u pravu, tu može postojati taj sinkretistički moment, ali jednostavno, ako se sve uzme u obzir, i ono, i kritika sama novozavjetnih tekstova prema sebi, Dražen spomenuo Luku koji kaže da je on sve ispito, ne znam, Petar i Pavao govore, ako Krist nije uskrsnuo, džaba nama sve. Znači, ljudi koji su bili spremni dostaviti to u pitanje, po meni nisu... maliciozni u smislu da se zavarati sebe i drugi. U pravu si. Ja nikoga od njih ne smatram malicioznima. I u pravu si. Postoji taj povijesni dio i postoji taj književni ili teološki dio. Okay. I ja nemam nikakav problem da je neko imao osobno iskustvo koje je prenio. Smatrao ga ja realnim ili povijesnim, nebitno. Ok, književno gledano. Recimo, ja Anželja, volim čitati. Evo ti, iza mene, na ovim policama se nalazi Biblija na tri različita jezika. Ene, tamo su svi. I Kuran. I još par religijskih tekstova, nema veze. I oni su književno
savršen, ja ih obožavam čitati, meni su oni književno lijepi. Naravno, ja ih čitam iz znanstvenog razloga, ne samo književnog, jel? Ali opet ću se vratiti na taj dio. Znači, razlika je povijesnom i razlika je književno. Da ću ti, kako mi povjesničari to gledamo, ovo ti je najbolji način za objasniti. Imaš futurističku knjigu napisanu u 1920. i čitaš je danas. Je li ona povijesni izvor? Nije. Je. Ali ne zato što opisuje nešto što se navodno dogodilo u budućnosti relativno vremenu u kojem je napisano, nego zato što opisuje mentalno stanje ljudi koji su je pisali. Evo ja, okay. Upravo zato ja Bibliju i Evanđelja gledam, znajući manje više, iako je to manje više, s ogromnim plus minus razmakom, kao period koji jako dobro poznajem, u kojem su Evanđelja nastala, ne samo četiri, već i sva ostala, i Pavlove poslanice i sve ostalo, poznajem period koji je ekstremno kaotičan, koliko povijesno, toliko i religijski, od milijun jedne sekte. Sam si rekao, vratit ću te na još jednu činjenicu koja je iznimno važna. Jesu li oni vidjeli Isusa razapetog na križu? Kojem križu? Križ je element koji u kršćanstvo ulazi 5 stoljeća kasnije. Termin grčki stauros, termin koji se koristi u novozavjetnim tekstovima, ne znači križ, znači stup. Arheološki, vratit ću se na ono što je Dražen rekao, arheološki. Mi znamo da Rimljani nisu, ako jesu, to je bilo iznimno rijetko i sigurno ne u Judeji, radi drva koje se tamo koristilo, nisu koristili križ, nego stup. Znači, križ je nešto novo. I nije, to ti je jedan od tema o kojoj ćemo možda, jedna od tema koju predlažemo, raspravljamo o tom mučeništvu. Zašto se u kršćanskoj povijesti, koja nije realna povijest, priča kako su kršćani bili proganjani, pa su simboli bili ribe i tako tome slično. Ne, tad jesu bile ribe, zato što nisu imali ništa drugo. Križ je došao kasnije i preuzet je, između ostalog, od jako puno ostalih sekti koje su bile uvjetovane religijama koje su postale prije. Ovo, je, ovo što ti, Luka, govoriš, to je sad, ja mislim, prilično sporedna tema. Mi smo, recimo, naslov ove današnje teme je Božić. Jel? Mislim da bi Pero, trebali isto se nekako nešto reći. Evo, nešto reći onda možemo se vratiti. Ali, jer ono što je bitno, dok kad pričamo o ovome, ono što je bitno u kršćanstvu, bitno je da je Isus dao svoj život, jel na stupu ili na križu, da je dao svoj život i nema moć. Križ ima moć njegova žrtva koju je napravio. I to što su ga ljudi vidjeli i opipali i što su njihovi životi promijenjeni i što su dan danas promijenjeni životi od kada, od onda kad se susretnu sa njime, kad otvore svoje srce, kad predaju svoj grijeh, kad predaju svoju odvojenost, kad shvate da ne mogu sami po sebi, onda se događa fantastična promjena i osobno znam mnoge, mnoge ljude koji su doživjeli to i znam što su bili, kako je bilo prije, u koje su situacije prolazili i što se dogodilo od toga. A ovdje kad si ti spomenuo Pero na početku, pa sam zapisao ovdje 2 milijarde ljudi, ja mislim da se to rekao, smatra kršćanima, je li to je preveliki broj. To je ono vanjska deklaracija. Mislim da je to jako zanimljiva tema da je stavimo u naš kontekst naše zemlje, je li, koliko ima vanjske deklaracije, pa i u kontekstu same ove naše teme, što je Božić, zašto Božić i što se zapravo zbiva. To možemo ostaviti onda za neku buduću emisiju. A sad evo, vratit ćemo se na Božić. Ja ću samo reći nešto što sam nedavno radio. Znači, jedna moja prijateljica, profesorica latinskog, prevodi 9. knjigu Plinija i to je nešto što ja u tome mogu, stručno sam sudjelovao, reći, jer je to morska tema. I tu imaš jako puno osobnih zapisa što je Plinije zapisao, što su mu drugi rekli. I ti vidiš da neki ljudi su doživjeli neke stvari na nevjerovatno
krivi način. Dok druge su činjenice točne i povijesno možeš utvrditi da su one bile doista takve kakve su zapisane. To je ono što si ti, Bruno, malo pregovorio, da neke osobna iskustva prenesena se trebaju gledati na takav način. Ja ću se vratiti na samo rođenje Isusa, jer on se spominje u dva evanđelja, to vjerojatno vi, Dražene, i Bruno, a i ti Luka, naravno, znaš da su to Mateovo evanđelje, Lukino evanđelje, koji, evo sad ću vas pitati, evo Dražene, možeš ti odgovoriti. Znači, po Mateovom evanđelju, ako samo njega čitaš, Isus je rođen, živjeli su Josip i Marija u Betlehemu, tamo je Isus rođen, tada je Harod naredio da se sva mala djeca od 2 godine ubiju i oni su otišli u Egipat i vratili su se Nazaret. Dok Lukino evanđelje govori da su Marija i Josip iz Nazareta zbog popisa stanovništva su išli u Betlehem, jer je to navodno mjesto, dakle Josip dolazi. I onda su našli tu štalu i nakon toga su rodio se Isus, učinili su onaj poznati ritual Marino čišćenje, otišli nazad u Jeruzalem, žrtvovali dva golubice ili kako ne. Znači, nigdje se u Lukinom evanđelju ne spominje odlazak u Egipat i tako. Kako vi spajate ta dva različita gledanja na samo rođenje Isusa? Možeš da ja povijesno to odgovorim ili ćeš prvo njih? Možeš poslušati njih dvojicu. Ajde. Ajde ovako. Znači, spominje se isto i u Marka. U Marka je malo drugačije, gdje se govori rodoslovljen. Sad možemo pitati je li 40 baš toliko, ono, ne znam, uzmeš godine koliko je prosjek bio. Ono što ja hoću reći i cijelo vrijeme je da, znači, evanđelja nisu primarno povijesne knjige, nisu s tim ciljem pisani i ne žele poslužiti toj svrsi. Samo malu digresu, molim te. Ovu rečenicu ću sutra izrezati iz ovoga videa jer će mi trebati. Može, i stavi mi na čelo, može. Ali nemoj iz konteksta, znači, izvući. Ovo što je sad rekao. Nema konteksta, to je to. On je tija reći, ja ću mu pomoć, da nisu primarno, to je naglasak, nije primarno. Meni odgovara. I primarno i neprimarno, znači, Luka i Matej žele zapisati ono što je bitno za spasenje, znači, da Isus jest utjelovljeni sin Boži. Znači, nisu oni sjedili i pratili, ne znam sad, Mariju i Josipa iz Nazareta u Betlehemu, Egipatu, ovo, ono. Znači, tu je puno teologije. Zašto? Zato što u starozavjetnim knjigama postoje određena predviđanja, jeli, mesijanska. E, i sad, ljudi koji možda nisu vjerovatno bili svjedoci, ali su možda okružile neke priče ovakve ili onake, utemeljene ili neutemeljene, ali su pisci novozavjetni, potaknuti Duhom Svetim, zapisali točno onako što je potrebno i što treba za spasenje. I onda tu se događa to, ajmo reći, tako prilagođavanje. Znači, zašto? Zato što tamo negdje u Starom Zavjetu piše da je dozvao Mesiju iz Egipta, ili da piše da dolazi iz Davidove loze, a Davidov grad je Betlehem, i tako neke slične stvari. I onda čovjek jednostavno, to je sad pitanje vjere, zato kažem da ne uzimam evanđelja primarno kao, evo, povijesne knjige, nego kao one knjige koje žele prenijeti novim naraštajima i iskustvom. Ajde, izvini na prekidu. Čisto znatiželje radi. Smatraš te starozavjetne Davidove i ostale kao povijest? Neke da, većinu ne. Mislim, cijela objava, cijela Biblija, ako hoćeš tako, nije primarno povijesna. U njoj se mogu naći neki povijesni i krivi povijesni podaci. To je kao sad, ovo što sam malo pre rekao za Plinija. Tako je, da. I, ovaj, i gdje je sad, na primjer, moj problem sa Draženom, odnosno sa protestantima koji inzistiraju na sola fides i na sola scriptura, više manje, je taj šta autoritet koji određuje što se treba gledat kao povijesna činjenica i što se ne treba gledati kao povijesna činjenica, nisam ja, nije Luka, nije Pero, nije Dražen, nego je to crkva. Znači, mi svi znamo sa 4 da su, da je Novi Zavjet kodificiran tamo negdje u 5. stoljeću. I to se nije kodifikacija dogodila tako da je došao neki papa i rekao, slušaj, ovih 30 evanđelja su apokrifi i gluposti,
ovi kumranski su ovaki, ok, nema veze, 30-ak, i rekao je, hoćemo samo ova četiri. Nego se dogodilo da je jedna zajednica živjela svoje zajedništvo, svoju vjeru u vremenu i prostoru, i da su jednostavno potaknuti Duhom Svetim prepoznali ta četiri evanđelja i ovih ostalih poslanica. I znači, kad se dogodio raskorak sa protestantizmom, po meni, odsjekla se grana na kojoj kršćanstvo sjedi, a to je tradicija i pismo. Tradicija zahtjeva, znači, živo učiteljstvo, koje onda definira šta jest unutra povijesno, šta nije, šta se može tumačiti šire ili uže. Ono, daže ne možeš. Da, da, ovako, Bruno. Ja mislim da ono što se dogodilo u 15. 16. stoljeće, taj protestantizam, zapravo nije riječ upućuje da je nešto protiv nečega, da protestiraš i da se nešto buniš kontra svoje crkve i ta, ne. Niti Luther, niti mnogi drugi prije njega, Jan Hus i ostali, nisu oni htjeli raskoliti crkvu. Oni, ono što su oni vidjeli, vidjeli su veliki nemoral, vidjeli su velike laži, vidjeli su plaćanje da duše iz čistilišta prijeđu u raj, da se skrate muke, što je potpuno nebiblijski. I vidjeli su da je to pod autoritetom i papa. Vidjeli su da je to sredstvo kojim se novac namiče od sirotinje. Ja ću samo sekund, moram samo kazati da ako neko ima od gledatelja neko pitanje, slobodno može postaviti tu. I, znači, tu se, osim toga, znači, puno stvari otišlo mimo pisma. Bruno, radi se o tome da je tradicija pretpostavljena toj riječi, tom pismu. U redu je kad se tradicija slaže sa pismom. Međutim, kad tradicija ide dalje u svojim otkrivenjima, a koji su van pisma, onda svakako pismo ima prednost. Ti si dobro rekao jednu stvar u svom predavanju, a to je ovako može kao svak tumači kako hoće. To je ono donekle točno i to je objektivan problem, jer mnogo ljudi čita, gleda, donosi određene zaključke. Ta sloboda ima svoje naličje. S druge strane, reka si za razliku od Rimokatoličke crkve koja ima točno određeni sustav, i praktički svi tako trebaju. Gledaj, a što ako je taj sustav otišao u krivo? Ako su mnoge važne stvari otišle u krivo, onda svi idu u krivo. S tim da ovdje bar postoji mogućnost da nisu baš svi otišli u krivo. Zašto do nedavno i zašto se ljudi ne potiču u mnogome da čitaju pismo? Zašto i da ne razmišljaju svojom glavom? U djelima apostolskih ti znaš da piše kad je Pavlo došao u Bereju, kaže tamo su vjernici bili plemeniti od onih drugih jer su provjeravali ono što je Pavao govorio, je li to tako u pismu? Znači, kaže, svaki dan su provjeravali. Znači, mislili su svojom glavom, čak i ako se radilo o jednome Pavlu. Znači, mi trebamo misliti, svaki vjernik koji se smatra, treba misliti svojom glavom, da ne pričam moja iskustva ovih 20 zadnjih godina u ovoj sredini u kojoj se nalazimo, gdje sam se susreo sa pregršt nonsensa. Jako malo ljudi koji, kad ih pitaš šta to znači krštenje, zašto malo dite krstiti, zašto, gdje je to čistilište, iz čega to izvlačiš, kako možeš ti zaslužiti svojim dobrim djelima, zaslužiti spas, kako to misliš. Jako malo ljudi na ta pitanja koja nisu zajedljiva, nego su prijateljska, idemo zajedno razgovarati. To su strašne stvari jer su posljedice su strašne po ljudske sudbine. To mene zanima. Jer ja sam vidio kad dođe neko je toliki vjernik, desetljećima, ide u crkvu svake nedjelje,
Međutim, kad dođe izazov, kad dođe život, kad dođe bolest, kad dođe neka situacija, on puca, on je van sebe, jel? A ovamo ne da, ovo mu je tako čvrsto i bez toga ne može. A mi znamo da Isus, Bruno, to ćeš ti znati, da je reka kad kaže, dolazi vrijeme kad će se istinski klanjaci klanjati Ocu u duhu i u istini. Jel, niti u Jeruzalemu neće biti važni zidovi. Jel, ok, postoje neki zidovi jer pomažu nam, jel, tako i tako, ali nije to, nego u duhu, nego i duhu istini. I još nešto, sam Isus kaže, što je vama ljudi? Farizejima je rekao, što je vama ljudi? Pa vi više držite do predaje starih, nego do pisma, nego do zapovjedi Božje. I to je Luka, veliki... Luka, evo, da malo sad ubrzamo. Isus je rekao, vi više držite do predaje starih, a onda je svojedobno izjavio kako on nije došao ništa mijenjati, kako stare zakone treba poštivati. Bruno će znati bolje, mislim da je to članak 112. katekizma katoličke crkve. On je rekao da je došao da ispuni zakon. Luka, sve se... Da ispuni zakon i točno piše da se stari zakon mora poštivati. To piše. Tako je. On ga je, gledaj, stari zakon je samo slika onoga što je imalo doć. Znači, kad ti pogledaš... Izvini. Stari zakon je slika onoga što je trebalo doć. Tako je. Znači, govorimo o svim onim zakonima koji se spominju u Starom Zavjetu. Ajde, budi konkretniji. Na primjer. Ako su stari zakon, imaš zakone... 2000 koraka na šabat, ajde. Imaš ti zakona u Starom Zavjetu, ako je on došao njih, da se poštuju, onda, brate, imamo veliki problem. Ne, ali ti ako si znanstvenik, onda jako dobro znaš da Isus rekao kad je Petar povukao u Getsemanskom vrtu, mač, ko se mača lača, od mača pogiba, jeli? Ja nisam došao ovdje da bi... Kako ide dalje? Ide dalje ovako. Sad ćemo, zadržimo se baš, Pero, molim te, ovo se moramo zadržati. Nemoj mi vaditi citate tek tako. Reci mi cijeli kontekst iz citata. Zato točno, što točno, tako rekao, je. Ja točno, toga. Tako je. Znaš što je rekao ovako? Rekao je, ja nisam došao da donesem mir, nego da donesem mač. Tako? E sad gledaj. Je li to rekao? I dalje kaže, ja ću rastaviti oca od sina, ovoga od ovoga i tako. Ok, možemo dalje. Znači, koji je kontekst? Kontekst je ovaj sljedeći. Ta rič, na drugom mjestu piše da je rič Božja mač duha. Znači, on dolazi, on nije diga mač na nikoga i tako, nego ono što on dolazi, donosi je toliko teško za mnoge koji vole živjeti po svome da će zbilja donijeti ovaj razdvajanje. Znači, ja svjedočim nekome, pričam o nešto, slušaj prijatelju, obrati pažnju na svoj život, ono, na svoju sudbinu, šta, jeli? I odjedanput ljudi bježe, odjedanput točno vidiš da je to drugi duh. Znači, on je došao, on kaže, ja sam došao da donesem mir koji je iznad svakog razuma. Jeli, došao sam da spasim svakoga čovjeka. Možeš, mogu li ti postaviti pitanje? Znači, kontekst je Luka, samo čas. Kontekst je ovaj. Znači, on je svjestan da ono što on donosi će razdvojiti. Pa cijela Judeja dole se uznemirilo. Pa Pilat je želio mir. Isus je došao i napravio je nered. Zašto je došao? Nije došao napraviti nered, nego ljudi nisu htjeli prihvatiti ono što je on, jeli, i farizeji, naravno, koji su držali vlast, religijsku vlast, nije im odgovarao takav Isus. Nije problem u Isusu u ovoj priči povijesno gledano, problem je u narodu. Znači, opet ću se vratiti na Monty Pythonov Brianov život, koji je jedan od najboljih, koliko god komedija, jedan od najboljih reprezentacija onoga što se tad događalo tada, to je, ne znam, je li ko od vas gledao taj film? Naravno, to mi je najbolji film. To je daleko najbolji film svih vremena, da se dogovorimo, i svim gledateljima savjetujem da ga pogledaju. Znači, točno mentalitet, ne samo onoga vremena, nego i ovoga danas, je ono, šta su to Rimljani napravili za nas? Znaš tu scenu? I onda ono, pa ceste. Dobro, osim cesta, šta su Rimljani napravili za nas? Pa doveli su mir, pa vino, pa dobro, osim cesta, vina, mira, kanalizacije, bla, bla, bla. Šta su Rimljani napravili za nas? Prvo stoljeće Judeje je upravo to. Ja sad ne govorim ko vjernik, govorim ti opet ko povjesničar. I upravo to, Judeja i narod koji je tamo živio je bio jako, jako problematičan.
Iako ovo problematiča ne želim vidjeti, ne želim reći kao nešto loše i pejorativno. Oni jesu bili okupirani od strane Rimljana, a imali su svoju tisućetnu tradiciju koja datira još od predkananskih vremena. I oni su je htjeli zadržati, Rimljani su je htjeli promijeniti. Normalno, ljudi su se bunili. Mislim, to se desilo i kod nas prije 30 godina. I, ne znam, na Balkanu zadnjih 200. I to je skroz normalno. I to je jedna od stvari koja zapravo reflektira u priču o Isusu. I upravo tome što ti, Dražene, spominješ. Jer Bliski istok u povijesti, ali znači od ono Jerihona kao najstarijeg grada u povijesti čovječanstva. Dobro, dobro, što si htio reći? Ovaj, to je upravo to. Znači, je upravo to. Mir kroz mač. I moramo poštovati tradicije. I stavljanje naglasaka na nešto zajedničko, što u kršćanstvu postaje Isus. Znači, dobro, upravo to što si ti rekao, ukratko, je upravo taj kontekst koji imamo na Levantu u kojem kršćanstvo nastaje. To si savršeno lijepo pisao. Znači, nije Isus rekao. Netko možda je nekad. S tim da ako uzmemo Isusa samo po sebi, sve njegove priče koje se provlače, ne samo kroz četiri biblijska evanđelja, nego i kroz sva ostala, gnostička i ostale, apokrifna i tako dalje, sve njegove priče već postoje. To su stvari koje ja na Bliskom istoku unazad milenijima imam. Pa dobro, gledaj, to ništa ovaj, što si rekao sad, ovaj ništa ne rješava. Odnosno, nisi ništa posebno ovaj naznačio, osim sljedećega, da taj sinkretizam, odnosno što je postalo u mnogim religijama prije kršćanstva, u predavanju se, ja mislim, spomenuo čak isto i to mučeništvo, žrtvovanje, potrebu za nekim božanstvom ili tako. To upućuje na što? Upućuje na to da u svim vremenima, u svim dobima, čovjek ima potrebu da se nečemu ili nekome klanja. Znači, sad je druga sad stvar što čovjek koji je pogrešiv se klanja različitim bogovima. I da onoga, ako postoji pravi bog, naravno da postoji i ono što je lažno, postoji ono što je lažno. I onda će se ljudi klanjati bilo čovjeku, faraonu, ovome ili onome, iskovače razno razne priče da bi uzvisio. I naravno da ideološki čovjek mora to nekako ono uobličiti. Jeli? Kad čovjek neće, e sad dolazi, to je moje vjerovanje, vjerujem i Brunovo, što se tiče kršćanstva, sad dolazi Isus koji kaže ja sam put. Ja sam svjetlo, ja sam ta žrtva, ja sam ta priča, ja sam ta stvarnost, ja sam kojega možete opipati, ja sam onaj kojega možete doživjeti. Znači, ja sam ta arka u koju treba ući. Ti znaš da to nije prvi put u povijesti da se dogodilo? Molim? Ti znaš da to nije prvi put u povijesti da se dogodilo? Ali ovo s Isusom, ne može se nitko usporediti sa Isusom. Nijedan lik, niti čak mitološki. Ne. Zašto mislim, ne? Ima sličnosti, da, što se tiče ideje, ali ova stvarnost koja se dogodila sa Isusom, sa povijesnim Isusom, sa stvarnim Isusom. A to je ono što sam ti ja rekao. Koja je razlika između Isusa, to jest tog Isusove poruke i svega što je postalo prije? Koja je razlika? Je razlika u jednoj rečenici. U kojoj? Znači, razlika je u jednoj rečenici. Vratit ću se. Znači, prije si imao religije koje su ti obećavale život poslije smrti. Uzet ću banalno. Egipatsku i grčku. Ok. Koje najbolje poznajemo, ili tako? Dobro. U egipatskoj religiji, ako nisi bio bogat, nisi bio mumificiran, nisi mogao ići u život poslije smrti, a i kad si otišao život poslije smrti, nije ti bilo sve jedno. Znači, morao si proći muku. U grčkoj religiji i hetičkoj i babi i svim ostalima, nebitno. Grčku najbolje poznajemo. Najbolje opis je u Ilijadi kad, u Odiseji. U Odiseji kad Odisej odlazi na drugi svijet i oni bogati, nije baš da im je sve jedno.
Nije mi lijepo. Mm-hmm. Kršćanstvo sve to mijenja jednom rečenicom. Ej. Blago siromašnim, ali njihovo kraljevstvo nebesko. Ovako, znači ne piše. Ne piše, vidiš da barataš malo slabije. Parafraziram. Evo Bruno Maljašinović. Ali gledaj. Luka, složio bi se recimo iz tog ovaj predavanja s jednom stvari da je crkva ili politički dio crkve, a ne bi rekao da su to kršćani radili, jer držati ljude pod tlakom, ljude plašit isključivo sa zagrobnim životom i to nije dobro. Ili isto još nešto si je zanimljivo. Nisu oni plašili, krivo me razumiješ. Nije to bilo plašenje. To je bilo upravo suprotno. Nije se radilo plašenje. Znači, vi ste siromašni i vaše kraljestvo nebesko, tako? Ne, nego jednostavno je bilo. Znači, ljudima je uvijek trebalo. Ljudi nikad nisu razumjeli smrt. Ne razumijemo je ni danas, budimo iskreni. Sve više i više razumijemo, ali ne dovoljno. To je jedan limit koji ćemo jako teško, doći. Ali pogotovo u prošlosti, kad je život bio iznimno težak, ako nisi bio bogat, a čak i kad si bio bogat, nije ti bilo sve jedno. Ljudima je taj život poslije smrti bio neki cilj. Ja to razumijem. To i ti želiš život poslije smrti. Ja apsolutno ne želim život poslije smrti. Ja prihvaćam da nakon smrti nema ništa. Ja ću živjeti u memoriji nekoga drugoga. I što se mene tiče, kad umre moje tijelo, neka daju medicinskom fakultetu, nek s njim rade šta hoće. Ja, ali sad si u kontradikciji sa samim sobom. Jer ovaj to uopće ne nalikuje jednom istraživačkom znanstvenom duhu. Zašto? Nego si to definira tako. To je isto. Dobro, ovo nije emisija, ovo je emisija o Božiću, pa se moram malo vratiti na Božiću. Vratit ćemo se, mislim da bi bilo dobro da se malo vratimo na Božić, jer ova tema, ovoj temi imamo 65.000 segmenata koje možemo napraviti kao temu samo za sebe. Znači, vratimo se na Božić, jer ja ću ponoviti ono što sam ja rekao u svom izlaganju. Znači, možemo se mi slagati, ne slagati oko povijesnosti Isusa. Ja nemam nikakav problem sa debatom je li se Isus rodio, na koji datum, iako ja mislim da ste i vi svjesni da to nije bilo u 12. mjesec. Ono, po svemu što... Niti da je on živio u Nazaretu, jer Nazaret tad ne postoji, čak ni Betlehem, ali nema veze. I to je arheološki dokazano. I to je arheološki dokazano. Ali ja se želim vratiti na ono što nama zapravo Božić znači. Sad, stavit ćemo svu ovu priču o povijesnosti sa strane, dogovorit ćemo se u sljedećih mjesec, dva, tri, još par tema. Rado, ja niko sretniji od mene zaista, ali želim se vratiti na ono šta Božić znači vama kao vjernicima, Brunu kao katoliku, Draženu kao protestantu, meni kao ateistu. Ajmo, to imamo još 10 minuta. Primjera radi, u mojoj kući ne postoji božićno drvce, ne postoje božićni ukrasi i ono što ja mrzim iznad duše je čitav božićni folklor. Može, Tom, sviđa mi se to. Okay. Ja imam valkonu, ovu travu za rakiju, ona već, šalna strana. Recimo, šta meni Božić znači? Ja Božić ne vidim kao religijski blagdan. Trudim se shvatiti ga kao državni blagdan ili u Ustavu takvom kakvom je. Šta je. Sad, je li to okay ili nije? Biću vam iskren. Kad sam radio prije korone, je li? Svaki put kad bi me ljudi pitali želiš li raditi na Badnjaki Božić, ja bi bio najsretniji pristat. Jer kao državni blagdan plaćao mi više. Budući da ga jeli ne slavim. Zaista, ja Božić ne slavim. Nemam ništa protiv odlaska na ručak ili večeru kod obitelji ili poznanih. Mogu li samo priču prebaciti u neku današnju okvir? Evo, znaš, recimo borbenu ponoćku iz Malog mista, svi smo gledali. Tako? Joj. Bilo je nekih problema sa slavljenjem Božića od ova komunizma. Sa bržolama i bakalarom. A danas, recimo, evo, svjedoci smo danas što se događa.
jedna strana govori da crkva ima prevelike privilegije zato što im je dopušten odlazak na božićnicu po nekim kriterijima. Dok druga strana ga opravdava to kao važnom duhovnom ili ne znam kako. Evo, možete to o tome na kraju, pošto nam ostalo samo 10 minuta, tu možemo govoriti. Ja ću biti jako kratak. Ajde, ne to. Ajde, jako kratko. Znači, kad su u pitanju ove mjere i trenutno sad Božić, čujem ja mnoge svoje prijatelje, ukrali su nam Uskrs, kao ne damo Božić. Ok, može, ali ono što ja mislim da bi bilo važno je da se jednostavno te kontradiktorne epidemiološke mjere, imamo stručni stožer i politički, pa Bogu hvala, jesu takve, da se jednostavno primjenjuju jednako za sve. Znači, ako je potrebno da se odredi kvadratura, mislim da je to bilo i prije određeno, kao koliko, na koliko kvadrata može koliko ljudi stat, i vi onda kad ima, ako imate veću crkvu, bit će više ljudi. Ako imate manju crkvu, bit će manje ljudi, a ne da se odredi 25 ili ne znam kako je sad zadnje mjerilo, mislim da to nije u redu i da je to te kontradiktorne poruke stožeraša, jeli, kako ih se kaže kolokvijalno, su prouzročile kod ljudi neki bunt i osjećaj kao što vi nama kradete Božić. Tako da mislim da je to najveći problem u svemu. Evo, Dražene, možeš li ti da našu borbenu ponočku malo komentirati? Ma dobro, ovako, mene ne može niko ukrasti Božić. Božić se, kad se ono, ne može nitko ukrast, može recimo sastajanje, ali ona bit Božića, jel Isus dolazi da nas spasi, Isus dolazi na ovaj svit, da uđe u naše srce, to ne može niko nikome ukrast. Ako se to dogodilo, onda je čovjek na konju. U tom smislu može u ovom vremenu mnogog lockdowna ne biti u knockdownu uopće, da pače u ovom vremenu se svitlo, ako je u njemu, ako u čovjeku svitlo, će se već manifestirati i bit će zadovoljan i u situaciji koju je. Sam Pavao kaže, naučio sam ovo, naučio sam ovoj situaciji, u ovoj situaciji. Jedan običan vjernik može reći hvala ti Bože na ovome. Treba se truditi, ono, postići ako može šta bolje, nalazi se s ljudima i tako dalje, u nekim granicama, ali ne može niko nikome ukrasti ono što se, onu stvarnost vjere koja se dogodila u srcu, pa makar bio i zatvoren, ne znam što, jer to je nešto što je predivno i što je hvala Bogu. Isus uopće nije smetalo što se rodio u štalici negdje na margini, niti mu je toliko bitno što je danas, što je danas na margini, a tija bi uć i približi se i on će doći. I ljudi će ga možda doživjeti, njega kao Boga, malog Boga, to jest velikoga Boga, nije mali Bog Božić, nego je veliki Bog koji nije samo malo dijete, nego je ono moćan Bog. I evo, to je moja poruka i gledateljima i onima koji su u nekom razmišljanju, da čovjek može otići, da može provjeriti, kod samoga Boga, može doći, pokloniti mu se, može ga pitati što god hoće u tišini svoje sobe i provjeriti je li to živa stvarnost ili nije, ili je to samo neki trik. Previše je po meni dokaza koji sežu u dubinu ljudskog srca koji bi se mogli zanemariti. Ja to jednostavno ne mogu zanemariti. Želim blagoslovljeno ovo vrijeme svima, vama, svim gledateljima i evo, dobra vijest da je on došao i neka uđe u srce. Dobro, hvala. Evo nam bi dao riječ Luki, šta on misli o ovom problemu današnje borbene ponoćke, znači, jer postoji institucija koja ima neke privilegije. Ja imam, ja sam malo u nekom velikom sukobu interesa ovdje kao paleopatolog, ali pokušat ću ostati racionalno. Znači, ja razumijem da je vrijeme koje je, pandemija postoji, ljudi, zaista, svi koji nas gledate, molim vas, ono, držite se onih mjera i socijalne distancije i razmaka i perite ruke i nosite maske i cijepite se, prijavite se za cijepljenje čim moguće prije, jer ono, ovo zaista je jedan težak period u povijesti čovječanstva koji se dešava jako rijetko i koliko god nama sad bilo teško što ga živimo, jednog dana ćemo razumjeti kada ovo sve preživimo, koliko smo zapravo od toga dobili. Što se tiče odluka stožera koje su političke, a ne stručne, i tu ću se složiti s Brunom. Znači, to nisu
stručne odluke. Jedna institucija ne smije imati takve privilegije, radi se ipak o životima ljudi, a ne o bilo čemu. Koliko god nama svima bilo teško i ekonomiji i svemu, te odluke nisu dobre i neću ulaziti previše u detalje da se ja malo ne naljutim. Ali vratit ću se na ono što su rekli Bruno i Dražen, jer ću se s njima ovome složiti. Znači, ja nisam vjernik. Ne slavim Božić, niti smatram Božić nečim posebnim. Ja ću otići spavati u 11 sati, neću čekati polnoć. Karikiram, ali okej. Ali želim da svi mi, u ovo doba koje je i radi kojeg mi sad razgovaramo preko Zooma, a ne uživo u jednoj prostoriji, iskoristite ga, danas imate svi telefone i tarife, nazovite svoje bližnje, nazovite svoje bivše zaručnike, zaručnice, djevojke, žene, supruge i ostalo. Zaželite im sretne blagdane, vidite kako su, čujte se s njima, ostvarite taj kontakt kakav god onda bio. Ali ono što ću vas sve zamoliti, neka to ne ostane samo na nečemu što je Božić. Budite takvi svaki dan. Prekrasno. Ne treba nam blagdan, ne treba nam dan da bi bili dobri ljudi. Eto, i ti si postao propovjednik. Ne, ja bi ga predložio za pacijenta negdje. Ja nisam propovjednik, ja želim biti čovjek. Ja želim svaki dan biti doban prema svome, budite bez briga me je li Božić, je li Isus postao, nije postao, vjeruje neko u Boga ili ne vjeruje. Sutra da se meni Isus pojavi, kao što je Dražen rekao, ja bi mu dao plesku i postavim mu par pitanja. Dražen i Bruno bi vjerojatno pali na koljena, ali nebitno, mi smo ljudi i ajmo biti ljudi. Da, i kao ako to kažeš, onda bi ti pao na koljena, jer kakav bi to bio Bog kojemu bi jedan Luka dao plesku, znam da je to figurativno, ali koji bi bio pravedniji, koji bolje zna nego taj Bog. To bi bio nekakav dobro, ako je dopustio da ga na križ, onda bi mu dopustit će i da mu Luka da plesku. Da. I ukrenio bi drugi obraz. Okrenio bi drugi obraz. Da, tako je, bravo. Neka okrene par puta, šalim se. Ja, evo pitanje za vas svih. Mi nismo pričali o sljedećem mjesecu, je li tako? Nismo, još ćemo te teme. Evo, ima jedna ideja, recimo Sabina, dala, pošto si govorio o zlu, ona je pitala kako Bog koji može osjetiti našu bol, našu patnju, jak je sve moguće. Zašto dopušta tu našu patnju i zašto bi izašli že tako štovanje? Je li to dobra tema za sljedeći mjesec? Jako mislim da će se brući. Eto, onda naša gledateljica nam je dala super ideju. Kako si hvala nema? Sabina. Sabina, hvala puno. Eto. Izvini, Pero, da te prekinem. Jedna jako lijepa mlada dama koja je komentirala, te pohvalila, pa bih te molio da i nju pozdraviš. Pa dobro, to zahvaljujem mladoj dami. Kasnije ćemo se čuti možda privatno. Zapravo, javi se njoj to. Može, napravo. Onda završavamo ovu emisiju, sada malo burniju, nego inače takve će biti valjda i sljedeće, nadam se. I eto, ja bih isto zaželio svima sretan Božić, ko slavi, ko ne slavi, neka ga proslavi ovako kako je Luka rekao i u drugim danima. I vidimo se sljedeći mjesec sa novom temom zla. Pozdrav svima, gledatelji. Pozdrav. Pozdrav svima, vidimo se idući mjesec i hajdu živjeti. Od 1911.